Bit će više od 100 sudionika iz nekoliko država pa i kontinenata na terenima Perivoja Kralja Tomislava u Osijeku na četvrtom izdanju Osijek Opena Tennis Futuresa. Posebnu pozornost privući će naši osječki natjecatelji i igračice poput Nere Tešankić. Od nedjelje će ulaz za sve gledatelje biti slobodan. Jako mi je drago što sam dobila pozivnicu za glavni turnir. Prošle godine i prije 2 godine isto sam igrala kvalifikacije. To je bilo isto odlično iskustvo i drago mi je što ću sad pokušati i u glavnom turniru i isto mislim da će biti odlično iskustvo i daću sve od sebe, odigrat ću najbolje što mogu, naravno, kao i uvijek. Četvrto izdanje u odnosu na prošlu godinu, ove godine očekujemo u jednom tjednu od 29.4. do 5.5. očekujemo i muški i ženski turnir, znači očekujemo jako puno natjecatelja u isto vrijeme i ovim putem pozivamo sve posjetitelje da dođu, jer će biti kratko, ali slatko u odnosu na prošlu godinu, jedan tjedan jako puno kvalitetnog tenisa. Nera Tešankić sa ženskom ekipom Osijeka plasirala se u Premier Hrvatsku ligu, te iako ide na koleđ, namjerava polako i dalje graditi svoju karijeru u tenisu. Iako je nagradni fond nešto manji, pa možda i sama kvaliteta onih najboljih igrača, opet će biti dosta kvalitete na osječkom turniru, te onih koji tek prave put prema velikoj karijeri u ovom sportu. Biće nešto mlađih natjecatelja koji će kroz ove godine i ovu stanicu u Osijeku tražiti normalno svoj prolazak i prelazak u onaj profesionalni tenis i početak skupljanja prvih ATP i WTA bodova. Tako da sama kvaliteta će biti mrvicu niža od prošle godine, međutim dolaze nam natjecatelji iz cijelog svijeta. Opet pričamo o više kontinenata i evo, još jedan dodatak. Prošle godine smo dobili star recognition iz ITF-a, što je potvrdilo da je u 30-ak turnira od ukupno 1200 organiziranih prepoznali su unutar 30-ak Osijek kao jednog od najboljih za organizaciju. Zbog sjajnih uvjeta i prelijepog Perivoja u Osijeku svi se igrači i igračice žele vratiti, ali za one najbolje osječki je turnir tek prolazna stanica, jer kasnije idu na veće i jače turnire, odnosno challengere. Osječki klub radi puno na masovnosti u školi tenisa, jer ona je podloga za kvalitetu u budućnosti u ovom sportu, a naglasak na radu bit će na ženskoj ekipi koja će prvi put igrati elitni razred Hrvatske lige. Osječki Futures, Osijek Open počinje u nedjelju, a trajat će 7 dana, no pravi uvod u turnir bit će i Kids Day na Trgu Slobode u Osijeku u subotu od 11 sati.